Moje ime je Lucija. Želim vam ispričati svoju priču. Diplomirala sam i uskoro se zaposlila. Upoznala sam Ivana, svog supruga. Bila je to ljubav na prvi pogled. Ubrzo sam ostala trudna i dobili smo sina Luku, a za 2 godine i kćer, Anu. Dani su brzo prolazili. Jednog dana primijetila sam bol u donjem dijelu trbuha i neobičajni iscjedak. Otišla sam na ginekološki pregled. Vijesti nisu bile dobre. Pomislila sam da sam barem redovito išla na ginekološki pregled. Da sam barem znala više. Ispričat ću vam što sam naučila o raku vrata maternice. Jeste li znali da od raka vrata maternice najčešće obolijevaju žene u dobi od 35 do 55 godina, kada su mnoge od njih aktivno angažirane na poslu i u obitelji? Ja to nisam znala. Rak vrata maternice u 99,7% slučajeva uzrokovan je infekcijom humanim papiloma virusom, HPV-om. HPV tipovi niskog rizika uzrokuju nastanak genitalnih bradavica i blaže promjene stanica vrata maternice, dok HPV tipovi visokog rizika uzrokuju teže premaligne i maligne promjene stanica vrata maternice. Virus HPV-a prenosi se kontaktom u području genitalija, najčešće tijekom spolnog odnosa. Većina će osoba tijekom svog života biti zaražena ovim virusom, a to neće znati, jer virus obično ne izaziva simptome. Infekcija HPV-om može godinama biti u stanju mirovanja, a da pritome ne uzrokuje bolest. Nakon više godina mirovanja može se aktivirati i postepeno izazvati promjene na sluznici. Iz navedenih razloga teško je utvrditi od koga i kad se osoba zarazila HPV-om. Kod većine osoba infekcija će proći spontano, zahvaljujući djelovanju našeg imunosnog sustava. Kod malog broja žena infekcija će trajati niz godina, 10 do 15, te uzrokovati promjene na stanicama vrata maternice i moguće izazvati rak. Ne postoji lijek za liječenje infekcije HPV-om, no promjene na stanicama vrata maternice koje su uzrokovane HPV-om mogu se uspješno liječiti. Simptomi raka vrata maternice nespecifični su i rijetki. Predstadiji obično nemaju nikakve simptome, zbog čega su važni redoviti preventivni pregledi. Uz napredovale stadije prate nepravilno krvarenje, krvarenje između 2 menstrualna ciklusa, krvarenje nakon spolnog odnosa, neuobičajen iscjedak i bolovi u donjem dijelu trbuha. Cijepljenje protiv HPV-a u Hrvatskoj besplatno je za djevojčice i dječake u 8. razredu osnovne škole. Žene cijepljene protiv HPV-a bi trebale redovito sudjelovati u organiziranom probiru. Probir na rak vrata maternice pomaže spriječiti nastanak raka ranim otkrivanjem abnormalnosti stanica, tako da ih možemo liječiti prije nego što se rak uspije razviti. Kod nekih vrsta, kao što je rak vrata maternice, probirom se može spriječiti i pojava samog raka. Dobro organizirani probir može smanjiti smrtnost za 80%. Postoje 2 preporučene pretrage za probir raka vrata maternice, a to su PAPA test i HPV test. PAPA testom se uzima mala količina površinskih stanica rodnice, vrata maternice i kanala vrata maternice. Uzorak stanica zatim se šalje u citološki laboratorij gdje se analizira pod mikroskopom. Koje je značenje rezultata PAPA testa? Abnormalan nalaz upućuje na to da su pronađene promijenjene stanice. Većina žena čiji je nalaz PAPA testa abnormalan neće trebati liječenje, no manji broj njih imat će veće abnormalnosti stanica koje će zahtijevati liječenje. Koliko je često potrebno obaviti PAPA test? Optimalan interval između 2 PAPA testa, ako su prethodni PAPA testovi bili uredni, je 3 godine. Testiranje na HPV sastoji se od analize brisa vrata maternice na molekularnoj razini, čime se utvrđuje prisutnost humanog papiloma virusa, HPV-a. Postupak prilikom testiranja na HPV sličan je onom kod PAPA testa. Koje je značenje rezultata testiranja na HPV? Pozitivan rezultat ukazuje na prisutnost infekcije HPV-om i da je žena moguće izložena povećanom riziku od razvoja premalignih stanja i raka vrata maternice. Komu se preporuča testiranje na HPV? HPV test se preporuča ženama starijim od 30 godina, jer se očekuje da će infekcija tim virusom u mlađih žena u velikom broju slučajeva spontano nestati. Ovisno o rezultatu primarnog testa, ginekolog ženu upućuje na daljnju obradu koja može uključivati ponavljanje PAPA testa ili testiranja na HPV i kolposkopiju. Sigurno se pitate što je bilo sa mnom. Otkrivene su teže promjene stanica vrata maternice, te sam upućena na liječenje.
Promjene su otkrivene na vrijeme, a liječenje je bilo uspješno. Sad sam zdrava, te redovito odlazim na ginekološki pregled, a i cijepila sam Luku i Anu protiv HPV-a. Nadam se da ste naučili nešto iz moje priče. Gotovo svaki slučaj raka vrata maternice može se spriječiti cijepljenjem protiv HPV-a i odlaskom na preventivni pregled.